Hrabra djevojčica Luna. Nekada davno, u prijatnom gradiću Bloomfieldu, živela je šarmantna devojčica po imenu Luna. Imala je blistave smeđe oči koje su sijale od uzbuđenja. Jedna od njenih omiljenih aktivnosti bilo je istraživanje ogromne, misteriozne šume koja se nalazi u blizini njene kuće. Međutim, domaća djeca rijetko su joj se pridružila u tim poduhvatima zbog straha da se ne izgube ili naiđu na divlje životinje. Međutim, Luna je vjerovala da je hrabrost uzbudljiv dio svake avanture. Jednog sunčanog popodneva, Luna je odlučila da istraži dublje u šumu. Sa iskrenom nadom pokupila je ono što joj je potrebno, flašu vode, grickalice, svoju lupu i dvogled. Ali što je dublje išla, šuma je postajala sve gušća. Da održi raspoloženje, počela je da pjeva pjesmu. Budi hrabar, budi jak, neka ti bude odvažan svaki korak. Svakim korakom živi svoj san. Zapamti, vrijediš svaki dan. Nesvjesno, Luna je ušla duboko u šumu i ubrzo se izgubila. Počeo je da pada mrak i Luna je osjetila kako se uvlači strah u njeno maleno srce. Ali se sjetila riječi svoje pjesme. Ja sam vrijedna toga, jaka sam i hrabra. Ništa ne može poći po zlu, podsjetila je sebe. Luna je tada počela smišljati plan, počela je ostavljati komadiće grikalica koje je ponijela. Na taj način bi sebi stvorila trag koji će pratiti kući. Mjesec joj je osvjetljavao put i postepeno, prateći trag mrvica, Luna je pronašla put do kuće. Po povratku, ispričala je svoju avanturističku priču svojim prijateljima i roditeljima. Impresionirani njenom hrabrošću i pametnim razmišljanjem, Lunini prijatelji više se nisu bojali istraživanja šume. Čak su joj se pridružili u budućim istraživanjima, uvijek sa svojim osnovnim stvarima i Luninom pjesmom u srcu. Lunin avanturistički duh naučio ih je neprocjenjivoj lekciji, u suočavanju sa strahom, pozitivnost i vjera u sebe mogu biti najveća snaga. I oni su počeli vjerovati da su jaki, da su hrabri i da su zaista vrijedni toga. Od tada pa nadalje, kad god bi se suočili sa izazovom ili strahom, pjevali bi. Budi hrabar, budi jak, neka ti bude odvažan svaki korak. Svakim korakom živi svoj san. Zapamti, vrijediš svaki dan. Zato zapamtite, djeco, nijedna prepreka nije prevelika kada imate hrabrosti u srcu i vjeru u sebe. Poput Lune, i vi možete pretvoriti svaki zastrašujući izazov u pobjedničku avanturu jer, zapamtite, uvijek vrijedite toga. Kraj.